uz moju bih, dalje je bliže. Dom za djecu bez roditeljskog staranja svake godine za dječju nedjelju priredi bogat program. Posjeta i druženje djeci iz vrtića Vrapčić i Iskrica samo je jedna od niza aktivnosti. Suada Pajo, odgajateljica u Domu za djecu bez roditeljskog staranja, ističe da su ovakve aktivnosti od izuzetnog značaja za socijalizaciju djece. Iskustvo je jedan vid velike socijalizacije. Djeca se upoznaju, djeca se druže. Djevojčice, da ste vidjeli prilikom dolaska, recimo moja mala djevojčica od 2 godine, ide u zagrlja jednoj djevojčici od 6 godina, 5 i tako. Upoznaju svijet, što kažu vani, šta se dešava van ove institucije. I jako, jako bitno ovo druženje i veliki su momenti za ovu djecu. Djeca su kroz pjesmu, igru i puno smijeha stekla nove prijatelje. Kako se zoveš? Idao. Jel ti se sviđa ovdje? Da. Koliko imaš godina? 5. Jesi upoznao puno prijatelja svojih godina? Da. Dark Čuković, imam 5 godina, 5,5. Jel ti zabavno ovdje? Da. Šta ti se najviše sviđa ovdje? Pjesme. Ja se zovem Esma, imam 4 godine. Jel ti zabavno ovdje? Jes. Šta ti se najviše sviđa? Sviđa mi se s onim slikama sa cvijetom od. Zovem se Imram, imam 4 godine. Jel ti se sviđa ovdje? Da. Šta ti se najviše sviđa? Sviđa mi se što smo donijeli paketiće. Zovem se Mjuze, imam 5,5. Kako ti se sviđa ovdje? Jel ti zabavno? Da. Jesi upoznao puno prijatelja? Da. Vaspitačice iz vrtića Vrapčići i Iskrica ističu da je posjećivanje doma za djecu bez roditeljskog staranja već tradicija, te da im je uvijek drago kada dođu i vide kako se djeca igraju. Trudimo se da naša djeca, jedno od tih prava je znači da djecu ukažemo na diskriminaciju, hoću reći na pojam diskriminacije. I ovo su djeca, iako nemaju roditelje, iako nemaju kuću, znači ne vidi se razlika među njima. Djeca imaju svoja pravila, poštuju, imaju svoju igru, kroz ovo druženje, pjevanje, u stvari se vidimo da su djeca zaista samo djeca. Najvažnije je da na ovaj način povežemo djecu, da ih uključimo, da oni osjete ljubav, pažnju, prijateljstvo, međusobne odnose, interakciju unutar vrtića, ali i ostale djece u grupi. Djeca vrtića Iskrica su neizmjerno sretna što su u prilici mogućnosti da posjete Dom Bjelave i na taj način obilježe ovu dječju nedjelju. Kroz razne sportske, edukativne i likovne aktivnosti te mnogo druženja će se obilježiti dječja nedjelja.